Učešna či uvijek dom, srce koje puca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znat ćeš sve što treba znati. Znat ćeš kako boli plać, kada tvoja zemlja pati, ali za svega sigurno ćeš znati što ti znači ovaj kraj. To je tvoja zemlja, tu sagradi. Hvala vam da ste odvojili dio svog slobodnog vremena. Vjerujem u namjeri da čujete čovjeka koji neumorno promiče demokraciju i hrvatsku misao diljem cijele naše domovine. Gospodina profesora doktora Kujundžića Milana, koji je istaknuti liječnik, ali cijeneći po rezultatima njegovog političkog rada, mogli bismo reći i vrlo značajna politička ličnost u Hrvatskoj, čija budućnost tek predstoji. Vjerujem da ste došli s namjerom da čujete kako riješiti niz problema koji danas tište hrvatskog čovjeka. Problemi su od onih u gospodarstvu koji su vrlo značajni, do problema međuljudskih odnosa, do problema kako vratiti povjerenje hrvatskim građanima u njihovu državu, do isto tako, vjerujem da ćemo čuti odgovor na pitanja kako vratiti dostojanstvo hrvatskom radniku, hrvatskom čovjeku, jer se pomalo gubi vjera, a to je malodušje najopasnija stvar i vjerujem ako duhovnu obnovu i povjerenje hrvatskih građana uspijemo vratiti pa našim ljudima, onda ćemo uspjeti gospodarstvo obnoviti i opći napredak u Hrvatskoj realizirati. Vjerujem da će najkvalitetniji odgovor na sva ova i druga pitanja dati profesor Kujundžić. Ja vas molim da ga pozdravimo jednim aplauzom. Sad bih zamolio profesora Kujundžića da uzme riječ. Gospod, dragi moji rođani, dragi prijatelji, hvala vam lijepa što ste odlučili izgubiti sat vremena ovdje s nama i što ste se odlučili razgovarati. Hvala lijepa doktoru Radišiću koji je zapravo pokrenuo ovu inicijativu ovdje da vas pokuša skupiti i vjerujem da ono o čemu ćemo danas mi razgovarati će doprijeti do nekih ljudi u Brodu, Posavini i u Hrvatskoj. Zapravo ono što ja govorim, ne govorim ništa drugo nego što misli većina Hrvata sada. A to je da stanje kako je sada u zemlji, nažalost, ne može se ocijeniti nikakvom dobrom ocjenom, osim zapravo tužnom jednom ocjenom da smo mi zemlja i narod koji propadamo. I zato vas molim, preklinjem, poručite svim vašim prijateljima, susjedima, kumovima, suradnicima gdje radite da su oni krivi. Oni su krivi. Svakome pogledajte u oči i recite mu, dragi moj kume, dragi moj prijatelju, rođače, kolega, ti si jednako kriv kao i ja, uključujući i mene. Što je zemlja u ovakvom stanju, što je. Upravo zato što smo svi potonuli u beznađe, u depresiju, što smo se izmaknuli, što smo pustili prostor politički
a time i gospodarski i svaki drugi, puno lošije ima od sebe. I ja vas lijepo molim, ono što govorim, u to i vjerujem, a to je da smo mi krivi, svatko od nas ponaosob je kriv što smo zabili glavu u pjesak. I čekamo da nam oni pošalju nekakve poruke, će nam poslati Pavić ili Radman sa HTV-a ili od nekog drugo, kakvo je stanje, što će biti, oni zapravo kažu što mi mislimo, osjećamo. A mi smo pobjegli u svoje kafiće, pametovati, pa ogovaramo ovoga, hvalimo onoga i nitko nije spreman ništa učiniti. Ja poručujem i vama i sebi i vašim prijateljima i svim rođanima da će trebati pogledati u oči svojoj djeci. Svatko od nas će trebati pogledati u oči svojoj djeci i odgovoriti im za godinu, 5, 20, gdje smo mi bili i šta smo mi radili kad se sve ovo događalo u Hrvatskoj. Kao što ovi sada iz vrha HDZ-a kažu da ništa, oni nisu znali šta je radio Ivo Sanader. I čude se. Čude se sada i ovi iz SDP-a. Što se sve događa, nitko ništa ne zna. Od Siska do Linića, Jovanovića, dalje da ih ne nabraja. Nitko kao ništa ne zna. A mi zapravo svi znamo šta se događa. Ja ću kasnije vas moliti da se uključite u razgovor, ali vjerujte mi da je ovo istina. Dakle, uništit će nam budućnost, mi ćemo ostati zemlja bez mladih ljudi i najbolje je zapravo da već prodamo sada za 1 kunu Hrvatsku i odemo ća, mi stariji na onaj svijet, a vi mlađi idite ća iz Hrvatske. Ali svatko od nas će se morati pogledati u oči. I takve ja molim koji mi kažu, a što nisi ostao u HDZ-u, a što se nisi iznutra borio i što pametuju cijepanje hrvatske političke scene. Koje scene? Ja mislim da je sada trenutak gdje hrvatski narod ima priliku ne zazivati ulicu, ne zazivati demonstracije i ne daj Bože prolijevanje krvi. Hrvatski narod ima prilike ovoj godini riješiti i reći što želi mirnim putem. U studenome, ne gubeći vrijeme, tražiti prijevremene izbore zajedno s parlamentarnim, zajedno sa predsjedničkim izborima. I tada reći, ako drže da je Ivo Josipović dar od Boga hrvatskom narodu, neka lijepo izaberu Ivu Josipovića. Opet. Ako drže da je Kukuriku koalicija Božje poslanje hrvatskom narodu, jer procvala je Hrvatska pod njima, neka im daju novi mandat od 4 godine. Ako pak drže da pojedinci iz HDZ-a, ne HDZ kao časna stranka časnih ljudi sa povijesnim zaslugama, nego pojedinci iz HDZ-a koji sada čine vrh HDZ-a, da su oni Božji dar, jer oni su prije 2 godine doveli na vlast u Kukuriku koaliciju, ako drže da je u njima rješenje, neka ih izaberu i mi ćemo onda kao manjina poštovati volju hrvatskog naroda. A usput rečeno, mi u Hrvatskoj zori i sada u Savezu okupljamo i itekakve ljude. Vjerujte da pišemo i osmišljamo programe koji se rade ovdje u Hrvatskoj i dorađuju među našim prijateljima Hrvatima, ali i nehrvatima koji nam pomažu. Njemačke, Švicarske, Kanade, Amerike i tako dalje, ću preskočiti sigurno neke ako budem nabrajao. I osmišlja se i reindustrializacija Hrvatske i oživljavanje mrtve poljoprivrede. Ispada da mi u Hrvatskoj više ne znamo ni saditi krumpir, ni sijati pšenicu. Do te mjere su stukli zemlju i budućnost ovoga naroda. Osmišljaju se projekti i energetike i turizma, što nam je činiti. Međutim, u isto vrijeme, samo oni koji misle da je dovoljno govoriti o programima, a pritome zaboraviti sve ovo drugo, znači opet djelomično rješavati stvar, ostati u blatu i tu i tamo kupit će oni Hrvate što će nam podići plaću 500 kuna ili mirovinu 250 kuna. Samo puna istina, samo ponos i prkos, samo znanje hrvatskog čovjeka može izvesti ovu zemlju. I mi smo s tom logikom napravili Savez za Hrvatsku. Ne mislimo mi da je Savez za Hrvatsku idealno tijelo kojemu sad leži čarobni štapić. Napravili smo ga jer smo ga morali napraviti. Svjesni slabosti
koje imamo. Ali smo s druge strane svjesni da nismo napravili savez, da bi ove dvije tvrđave kontrolirane i navođene iz istoga centra, gdje jedna sebe naziva Kukuriku koalicija, a drugi sebe kooperanti oko HDZ-a, će dobiti izbore, a međusobno dilaju. I oni stalno bacaju, sad su nam prije par dana bacili fingirani sukob između gospodina Karamarka i Ive Josipovića. Ma ti si bio, gospodine Josipoviću, prije 4 godine si bio predsjednik. Zar si bio slijep kod očiju, iako si nadležan svim službama obavještajnim, pa što nisi vidio i znao što se događa? Da ne kaže sve drugo što je propustio uraditi i izravno zakinuti hrvatski narod. A gdje si bio, gospodine Karamarko, kad se događale sve ove pljačke koje se stavljaju Ivi Josipoviću? Od Zampe, komercijalne banke i tako dalje. Pa što ga niste tada procesuirali, gospodo iz vrha, bili ste u tim službama, nego sada malo idete prašine baciti hrvatskom narodu, a mi im poručujemo. Doći će novi ljudi. Doći će ljudi koji se ne boje, doći će ljudi koji nisu prljavim igrama, dilovima, interesno uvezani, koji će procesuirati svakoga i sve. I one u DORH-u koji su radili, i one u pravosuđu, i one koji su radili u MUP-u, i oni koji su prodavali, ali i Linića i njegove takozvane prijestečajne nagodbe, gdje je uništio tisuće i tisuće kvalitetnih malih proizvođača, firmi, da bi spasio svoje velike. Ovo je samo kap u moru što se doznalo nagodbi sa Pavićom, pa će Pavić kao pobjeći u Ameriku i odjeće sa sobom 1.700.000. Neće. Vratit će ih zajedno sa Linićem hrvatskom narodu, a onda će se njima zabaviti, kako oni znaju reći, institucije sustava. Ali zato su potrebiti drugi ljudi. Drugi suci su potrebiti. Time ne želim reći da treba smijeniti sve suce, ali sve one koji su u mrežama, sad nedavno sam bio u Njemačkoj, onda su mi rekli iz vrha njemačke politike ljudi, profesore, dok vi ne riješite korupciju, dok ne riješite tu mrežu i ne uredite zemlju, nema investitora ozbiljnoga koji će ući u hrvatsku državu. Dragi moji Hrvati, o tome progovorimo. Nemojte se izmicati, nemojte bježati. I nemojte očekivati da će netko drugi doći riješiti problem Broda i problem Hrvatske. Evo za uvod, ja sam imao toliko, a sad vas molim i preklinjem. Počnimo se razgovarati uz onu maksimu za koju držim da je istina. Sve je u vama. Vi ćete odlučiti što ćete napraviti sa Brodom i sa Hrvatskom. Hoćete pobjeći u mišje rupe i čeka da se nešto dogodi. Ili ćemo pak mijenjati ovo ako držite da nije dobro. Hvala vam lijepa. Profesore, gotovo, nego u potpunosti smo istih stavova, istih razmišljenja. Dakle, vi ste to prekrasno i prelijepo prepričali što se tiče gospodina Đure i shvaćanja osobnog krivice. Zapravo, mi smo svi zapravo odgovorni za ovo stanje. Tko je to birao Kukuriku koaliciju u tolikom velikom broju da im je hrvatski narod dao 1.000.000 glasova? Pa narod, mi. Možda ne nitko od nas osobno, ali su ajmo analizirati 5. izbornu jedinicu. Koliko je zastupnika iz 5. naše izborne jedinice otišlo u Sabor u ime Kukuriku koalicije? 6. 6 HDZ i 2 HDSSB. Zašto nije obrnuto? Zašto nije 6 HDSSB? Ne, tako su građani odredili. I onda smo zato i odgovorni, jer smo tako glasali. 6 dali, 6 smo dali HDZ-u, 6 SDP-u. Pravaši nisu prošli na izborima. Nijedna, ni Ante Starčević, ni Tuspara. Nijedna druga opcija nije prošla na izborima. Ni Zavjer za Hrvatsku, ni nitko koji je bio na izborima. Bilo je 18 lista. Upravo je to razlog što je profesor i rekao, da tih 18 stranaka koje nisu prošle, a među njima je i 8 ovih o kojima govorimo kao Savezu za Hrvatsku, u svojoj jednostavnom razmišljanju i pameti odlučila udružiti te glasove. Time dobivamo
sinergiju i time dobivamo šansu da na sljedećim izborima parlamentarnim, ja naravno pod uvjetom da ostanemo skupa, pa čak i da proširimo taj Savez za Hrvatsku, a ima kandidata još, dakle da ostvarimo takav rezultat da ne mogu ove dvije skupine, ja uvijek kažem da to SKH, samo SDP je lijevo krilo SKH, Saveza komunista Hrvatske, a HDZ je desno krilo Saveza, govorim o vrhu, ne govorim o svim poštenim članovima HDZ-a. Dakle, da te prave komuniste i ove pseudokomuniste jednostavno zapriječimo da obnašaju više vlast bez ove opcije koja, ja bih rekao, pjeva, govori i razmišlja po onoj ljubi zemlju po kojoj hodaš. Eto, to je ono što je potrebno. Dakle, ljubiti je biti nesebičan, dakle, biti nesebičan i dati sve ono osobe što možemo kako bismo zapriječili ne samo ove najamnike, oni su najamnici, jezde Kukuriku i HDZ i njegovi optanti, kako bi se reklo. To su najamni političari. Centri moći, jer kako kažu, centri regulacije izvana upravljaju s njima. I to mi znamo, a treba da dati i vi to. Izvana se upravlja njima. Pa onda kada centri moći upravljaju njima izvana, onda upravljaju i gospodarstvo. A onda upravljaju i narodom. I mijenjaju mišljenje, to je najgore što mijenjaju mišljenje naroda. Oni pokušavaju ući u hrvatsku tradiciju, u hrvatski jezik. Pa vidite šta kaže onaj Hajdaš Dončić kada ga pitaju za rebalans proračuna. Šta je rekao? Vablo. Ko zna što znači vablo? Pa on je, da, klimavo, jel, bit će klimav rebalans, to je htio reći. Pa zar nema riječ klimav? Zar nema riječ tako, ili ne znam ni ja što hrvatski? Ne, oni se već sad služe napola. Pa pogledajte hrvatsku televiziju, pogledajte stage, event, ne znam ja kakve sve riječi se u engleske ne ubacuju u hrvatski jezik. Nestane li nam jezika? Nestane li onoga kako razmišljamo stoljećima? Mi Hrvati ovdje, nestat ćemo i mi. Profesor Kulić, uvaženi profesor, rekao za 70 godina, kada bi Hrvat sad došao nakon 70 godina u Hrvatsku, koja će možda biti tako, ne bi se mogao snaći, ne bi mogao prepoznati. Pitao bi, je li to Hrvatska? To će nam se dogoditi. To trebamo zapriječiti. Ja sam predsjednik Brazilsko-Hrvatske međuparlamentarne delegacije, dakle skupine prijateljstva Brazila i Hrvatske. I rekao mi je brazilski veleposlanik, dva puta je bio u posjetu u Hrvatskom saboru, rekao je 10.000 molbi u brazilskom veleposlanstvu, brazilskoj ambasadi, kako god hoćete, sada stoji za prijem na posao u Brazilu. 10.000 molbi Hrvata, mladih, školovanih, koje smo vi vašim porezom, vašim trudom, vašim kupovinom knjiga i što ste sve uložili u studente. I što smo sve uložili studente, svi zajedno, traže i čekaju da odu u Brazil. O Kanadi i ostalima da ne govorimo. Izgubit ćemo mladost, Hrvatska će postati najveći dom umirovljenika u Europi. Jednostavno, sele iz Njemačke, Švedske, pa prekrasna zemlja, zdrava. Bog nam dao najbolju zemlju, najbolje resurse, ali, nažalost, političke elite, najamne političke, to su najamnici, pokušavaju i hrvatski narod pretvoriti u najamnike, radnike u robove, sad po novom zakonu o radu, a seljake u kmetove. Toga se treba bojati. To je na vidiku, mi to vidimo. Ali to treba zapriječiti, to trebate i vi znati, jer vrlo će brzo ti izbori, ja se nadam i prije vremeni, kako kaže Đuro, nećemo sad, mislim, revolucija je revolucija, ali teško je Hrvata natrati dok ne dođe voda, pa počne se preljevati u usta, tek onda će reagirati, kao što smo reagirali 1991. godine, kada je bio, dakle, srpski napad na Hrvatsku i Vukovar i sve ostalo. Dakle, dozvolimo se k sebi, zbog, ja imam dva sina, imam pet unuka, ne mogu zamisliti, kada sve čovjek vidi unaprijed, što će se događati u Hrvatskoj, ne mogu vidjeti njihovu budućnost, ne mogu je spoznati. Ne mogu je spoznati, tako da jednostavno, ali evo, prošli izbori i zaista neću reći kako je rekao profesor da smo krivi, mi smo odgovorni što smo ove doveli, a bit ćemo odgovorni i na sljedećim izborima.
Vaša odgovornost, naša odgovornost za sudbinu Hrvatske na nama, za budućnost Hrvatske. Ništa drugo. Dakle, odgovorni smo, ne moramo biti krivi, ali evo. Oprosti, profesor, ja sam da, pa upao sam koje upadnicom, evo. Gledajte ovako, smisao, odmah ćemo smisao i razgovarajmo se, dakle, u nikome od nas nije tajna, nije odgovorni čarobni štapić. Hvala profesoru, evo samo na tragu ovoga što je profesor sada govorio, kad je prije samo par dana profesor izrazio želju da bi želio razgovarati s građanima Slavonskog Broda, onda smo mi rekli pa to je nemoguće organizirati za tako kratko vrijeme. Ali zahvaljujući upravo ljudima kao što je recimo predsjednik Hrvatskih demokršćana, hoću reći kako nema taštine kad je u pitanju Hrvatska, gospodin Jakov Crnogorac pa gospodin Marić, mi smo rekli ajmo pokušati, možemo. Željeli smo čuti u stvari misli i ideje koje bi nas rukovodile na koji način možemo razlikovati prave političke opcije koje vode Hrvatsku u smjeru znanja i napretka i interesne grupe ljudi koji manipuliraju u politici. Mi smo svjedoci svi, dosta ja ovdje imam divni ljudi, svi politički aktivni koje ja poznajem, svjedoci smo i u našem gradu, a i u Hrvatskoj, nažalost, da je politika postala instrument da pojedine interesne grupe ili pojedinci dolaze do određenih ciljeva koji su ili njihovi osobni ili vrlo uski ciljeva koji ne vode općem dobru. I prepoznali smo u dosadašnjim nastupima profesora Kujundžića i Hrvatske Zore, iako nismo članovi, da ne bi bilo zabune niko do sad od nas, prepoznali smo ideju velikog okupljanja hrvatskih, dobro usmjerenih ljudi koji će raditi za opće dobro, koje nas je rukovodilo i 1991. godine, gledam ovdje ljude koje znam koji su život htjeli dati, svi mi, dakle, to je bitno i molim vas profesore, nastojimo to istaknuti što jasnije na koji način uspostaviti organizacionu strukturu bez koje sve ideje koje ste danas iznijeli će past u vodu, ukoliko se ne napravi kvalitetna organizaciona struktura na svim razinama koja će nam osigurati da do zadnjeg čovjeka u Hrvatskoj dođu ove ideje. Jer je točno, naš čovjek često u razgovorima čujemo, kaže, pa svi su isti, ne znamo za koga ćemo, svi žele da se dokopaju vlast, onda postaju opet izrabljivači. Radić je zapravo rekao sve, ja te njegove lijepe riječi nemam što nadodati, osim zahvaliti se i gospodinu Crnogorcu i doktoru Radišiću i svima koji ste pomogli da ste vi danas ovdje. Vjerujem da drugi puta kad ćemo biti, da će nas biti više, a sad se nastavimo razgovarati. Molim vas, nemojte se bojati. Znači, ono što manjka sada nama, potonuli smo u depresiju i beznađe i s druge strane vlada strah. Ma koga se bojite ovoj Hrvatskoj? Ma čija je Hrvatska? Koga se imamo bojati? Hvala vam lijepa. Hvala lijepa profesoru Kujundžiću, predsjedniku Hrvatske Zore. Vjerujem da nam je dao obilje kvalitetnih informacija, da i mi naše stavove čvrsto zauzmemo, da se angažiramo u našoj zajednici, da promičemo opće dobro. Pod pojmom opće dobro podrazumijevam sve ove kvalitete o kojima je bilo riječ, a sad vas pozivam ovdje malo da se družimo još neformalno, jer profesor će mi kolabirati. Pozdravljujem.